Dobar dan. Ovo je 72. epizoda podcasta Prva linija. Naš stručni sugovornik danas je Matija Blače, kreator sadržaja na YouTube kanalu Kodeks Militarija. Dobar dan. Dobar dan, Matija. Danas ćemo se baviti temom koja zapravo zanima sve i prilično je aktualna, a to je Tank Leopard 2. Konkretno, to je koliko ćemo moći, bavit ćemo se i verzijom 2A8, a koju bi trebala nabaviti Hrvatska. Najmanje 50 komada, možda kasnije više, nismo sigurni još točno. Uh, pa prije nego krenemo baš na našu temu, Matija, samo kratko ćemo se osvrnuti na tvoj YouTube kanal Kodeks Militarija. Dosta dobrih stvari se izbacio u zadnjih mjesec dana. Mogu reći da sam ih ja s guštom pogledao. Svi su vide i više manje vezani uz bliskoistočnu krizu, pa možeš li objasniti malo više našim gledateljima? Da, to je bila aktualna tema ovih dana i ušli smo prvo malo u povijest, a nakon toga sam obradio ove aktualne događaje u svezi oružja koje imaju Izrael i Iran, koje su mogućnosti i moram priznati da sam prilično dobro i prognozirao da, se, da su se stvari odbile onako kako su moje analize predvidjele i namjeravam nastaviti pratiti to područje. Uskoro se vraćamo i u Ukrajinu, uskoro će biti dodatnog sadržaja i o tenkovima. Imam planiranu epizodu o modernim evropskim tenkovima koji su trenutno u fazi prototipa, tako da svima preporučujem da se pretplate, da ne propuste taj sadržaj. Odlično. Ajmo se mi sad vratimo, na, na to jest na te moderne evropske tenkove, ali prije nego idemo na moderne, ajmo malo nazad, nazad u prošlost. Jer da bismo pričali o Leopardu 2, možda je red da kažemo i koju o Leopardu 1. Kakav je ton tank bio, kad i gdje se razvio, s kojim ciljem i možemo li ga smatrati pravom prethodnicom Leopardu 2? Pa, Leopard 1 je bio prvi postratni njemački tank. On je došao u razdoblju kad se Njemačka ponovno vraćala u igru industrijski i vojno, kad je tražila načina da upotrebi svoju industriju za svoje naoružanje umjesto da ovisi američkoj pomoći. A on je dizajniran s obzirom na tehnologiju e, tog doba koja je utjecala na doktrinu tog doba. Naime, u to doba oklop je bio klasičan čelični, još nije bilo tehnoloških napredaka e, kompozitnog oklopa i nove e, e, protuoklopne rakete s kumulativnom bojnom glavom su probijale toliko tog klasičnog čelika da se smatralo da on, ne, da nije moguće oklopiti tank da bude siguran na protu mm -hmm. projektiva. Ja sam u drugom školom, ok, u drugom svjetskom ratu smo pretjerali sa oklopom, od Mauša E200, E1000, onih kopnenih krstarica koje je Hitler zamišljao, od čega na kraju nije bilo ništa mm -hmm. i njemački tankovi su pre kraju drugog svjetskog rata bili prespori, preteški. E, išli su u drugu školu doktrine brzine. I Leopardijan je optimiziran da bude pokretan i da svom pokretnošću i paljbenom moći se pojavljuje na neočekivanim mjestima na bojnom polju i na taj način stekne prednost pred sporim protivnicima, dakle brzina i njegova, njegov oklop. S vremenom je naravno otežavan doda, dodavan je dodatni oklop, a i ali kad je započeo razvoj novog europskog tenka, imali smo određene tehnološke proboje, prvenstveno u polju oklopa mm -hmm. i čega je zaključeno da je konstrukcija glavnog borbenog tenka, dakle je main battle tank nešto što je ipak moguće u ovom razoblju o kojem govorimo. Dakle, Leopard 1 je dizajnirano u 50 im u proizvodnje bio u 60-ima i onda započinju novi projekti razvoja novog njemačkog tenka koji će na kraju rezultirati sa Leopardom 2. Njih je proizvedeno bilo dosta, ja mislim, skoro 6500 tisuća, jel da, i koristili su se ono na raznim frotovima, ako se ne varam, čak i tijekom ratova 90-ih, jel da? Mm, nešto malo, da, ali Čak i gdje nije bio izravno kao platforma, njegove komponente su se koristile. On je, taj tank, Leopard 1 je koristio onaj standardni britanski L7 top od 105 mm -hmm. koji su recimo Izraelci koristili protiv sovjetskih tenkova i tu je bilo jako puno jeli, ratova i bitaka i tu se taj top pokazao kao dobar. I generalno tank se pokazao kao dobar uz to ograničenje da nikad nije bio oklopljen toliko da ide čelo u čelo sa najboljim uh, protivničkim tenkovima. Pa imamo se sad prebaciti na Leopard 2. Kako je uopće došlo do razvoja uh, tenka Leopard 2? Koji su tu bili ciljevi, neki zahtjevi, unaprijed koje je Njemačka postavila i kako je ulogu u tome igra onaj propali uh, projekt razvoja novog tenka o kojoj smo pričali kad smo govorili o Abramsu, uh, MBT-70. Da, to je uh, većina tehnologija. Iako MBT-70 nije nikad ugledao svjetlo dana, tehnologije koje su razvijene za njega su korištene kasnije u Leopardu 2. Njemci su se posvađali s Amerika su, Njemci su ušli za projekt zajedničkog razvoja s Amerikancima, da se uštedi, da se standardizira i da se dobije najbolji mogući ten kombinirajući tehnologiju dvije države nije uspjelo. E, razlozi su prvenstveno doktorinarni i tehnološki. Znači, Amerikanci su forsirali svoje turbine, uh -huh. a Njemci su htjeli svoje klasične dizel, još što će drugo Njemci nego, nego dizel koristiti naravno, u tenku. Oni su inače glavni svjetski izvoznici dizel motora, naročito uh -huh. za brodove, tipa u brodovima, za vojne brodove drže 90 nešto posto svjetskog tržišta. I naravno za tenkovima imaju jako uh -huh. kvalitetno dizel motora, Amerikanci su htjeli turbine, svađali su se oko metričkog i imperijalnog sustava, svađali su se oko naoružanja, Njemci su, i to je to mi je vrlo zanimljivo, da su imali školu u drugom svjetskom ratu gdje su razvijali topove visokog pritiska. Znači top od 75 mm, 24 kalibra, su razvili kroz 43, 48 i u Panteru 70 kalibara e, cijevi. Znači, uh -huh. to je njihova nacionalna škola. Oni probijaju oklop povećavajući pritisak u cijevi kroz produljeni cijevi. I zanimljivo je da to ima utjeca na Leopard 2, 80 godina kasnije, ista nacionalna škola, kako postići isti rezultat, je tu i dalje prisutna. Ali Amerikanci su išli drugim putem. Oni su uh -huh. htjeli kombinirani top i lancer raketa od 152 mm slučajno onome koji je ugrađen u njihov lucky tank Sheridan, uh -huh. koji nije, nije baš bio uspješan, ovo je bio nadograđen i to pa sve njemci su rekli ne. ne, ne. I vam i klasičnim putem, ova, ova vaša kemijanja, ne vode nigdje i s vremenom je bilo jasno da Njemci neće dobiti od tog projekta što žele i oni su inicirali, Amerikanci su se složili da se raziđu. Amerikanci su na toj tehnološkoj osnovi razvili dalje svoj Abrams, a Njemci su razvili svoj Leopard 2. Još malo ću ostati na e, tom, možemo reći, konkurenciji SAD Njemačka. Kad su jedni i drugi razvijali prototipe za Abramsa, to je bio na X1 i Njemci za Leopard 2, e, Kajler ili tako nešto se zvao, nisam siguran. Znam da u jednom trenutku ranih 70-ih su isto Njemci navodno sa svojim prototipom došli u SAD, jer e, su čelice sa prototipom Abramsa i da je američka vojska kao u teoriji čak razmatrala da bi mogla uzeti i njemačke tenkove. Naravno nisu, a njemci su se žali poslije da na tim testovima baš nisu uvjeti bili iznačeni. Znaš nešto više o tome? A ne samo da su se Nijemci žalili, nego su se amerikanci žalili da su njemci varali na tim testovima. <laughs> dakle, to je bilo dosta međusobnih optužbi. Ja mislim da je razlog na kraju bio politički ne nužno tehnološki, jer naravno imate svoju tehnologiju, imate svoju proizvodnu bazu, želite ju potrijebiti. E, ne samo za e, Abramsa, nego i kad je bilo pitanje Challenger 2 ili Leopard 2 u Velikoj Britaniji, isto je politička odluka otišla na stranu Challengera, iako relativno nije sporno pitanje da je Leopard 2 bolji tank na kraju krajeva koristi gro država Challenger 2, mm -hmm. ostao samo u Velikoj Britaniji. Što se tiče tih testova, Njemci su tvrdili da su Amerikanci varali biranjem terena gdje superiorni sustav stabilizacije paljbe na Leopardu 2 ne dolazi do izražaja, jer da je teren toliko ravan da bilo koji sustav će biti dobar, pa, pa nije došao do izražaja bolji sustav, kao oni su smatrali da imaju bolji sustav na Leopardu 2 nego na ranom Abramsu. E, naravno, Njemci su gurali taj top, taj top je kasnije ušao u Abramsa. Prvi Abramsa mm. su imali top od 105 mm, to je nadograđeno na američku versiju, ali pod licencom proizvedenog Rheinmetall mm -hmm. topa od 120 mm. Amerikanci su tvrdili da su Njemci varali jer su na cestavima brzine poslali ten koji nema ugrađen sav okop, nego je bio šupalj ispod ah. površine. Tako dakle, da da, jedna, jedna priča međusobnog optuživanja, ali jasno je da su svi imali svoj na kraju ipak politički interes i završila je zapravo na jedini način na koji je moglo završiti, po mom mišljenju. Relativno, pa da, relativno brzo možemo reći od tih prvih prototipova je došlo do same proizvodnje. Recimo od 69. 70. već 79. Leopard 2 u onoj inicijalnoj varijanti kreće u proizvodnju. Do 82. proizvelo se njih 380. E sad, kao glavni proizvođač tad se navodi Kaosma Mafei i danas Kaosman Mafei Nexer. Međutim, vidim i to na podizvođača Kad god pogledaš za Leopard 2, Rheinmetall radi nešto pa se tu još neke dodatne tvrtke javljaju. Kako to? Možeš nam malo objasniti kako je to u startu krenulo, gdje je počela proizvodnja i kako se to onda raširilo na druge tvrtke? A, prava istina je da Krautsman Fein nema proizvodne kapacitete potrebne da e, zadovolji potrebu za svim tenkovima. I e, prvo, sustav podizvođača nije neobičan. To se svuda uh -huh. događa, recimo, e, rani Leopard 2, ta A0 varijanta, inicijalna proizvodna varijanta, je imala američki laserski daljinomjer koji je bio najbolji u to doba i onda su to uzeli. Rheinmetall je dizajnirao top i dizajnirao je ostatak elektronike za tenk i, I uh, Dio je dizajnirao gusijenice, MTU je uh, dizajnirao motor. Dakle, to je sasvim normalno, i uh, činjenica je da je čak i unutar Njemačke Krautsmafei outsourcao proizvodnju u druge tvrtke, a da i kasnije kad su druge države kupovale Leoparda 2, da je outsourcana proizvodnja u te matične države. Ali sve se to zove Leopard klub. Znači, S. postoji klub e, država koje imaju Leoparda 2 i koje međusobno dijele te resurse i međusobno se pomažu i to ističu proizvođači kao jedna od velikih prednosti kad uđete u tu obitelj Leoparda, da imate ogromnu bazu podrške u različitim državama, ogroman broj opcija za dodatni oklop ili za neke dodatne sustave, da ne ovisite o jednom, e, naravno samo jedan proizvođač i oni, oni imaju licencu, to sve mora biti odobreno. Ali da, Njemačka nije, kao Smafej, nije imao kapacitet tvornički da proizvede mm -hmm. toliki broj potrebnih tenkova, a to se i danas vidi. Ali doći ćemo do, do toga malo kasnije. Hvala se mi pobaciti na verzije. Ima ih dosta. Znači, spomenuo se ovo ovaj A0, pa onda A1, A2, A3, A4 koji je bitan, A5, A6. Ukratko, uh, sve ukupno je proizvedeno oko 3600 leoparda, barim je to brojka koju se može naći na javno dostupnim izvorima. To e, je zapravo dosta manje od Abramsa. Abramsa ja mislim, preko 10.000 ako smo, ako se ne varam dok smo pričali, ne znam koja je usporedo. Vjerojatno sigurno više nego Challengera i Leclera. E, vjerojatno manje nego nekih usporedivih sovjetskih tenkova Pa kako to je? Realno je popularan tank, poprilično, ima ga od 20 država, a ta konačna brojka i nije toliko velika. Točno, mislim Challenger i Leclerc su proizvedeni samo za svoje matične države u svega nekoliko stotina komada, tako da Abrams je prava konkurencija, da i Abrams ima tri puta više. Je ali i američki proračun je više nego tri puta veći od da. proračuna evropskih država. Američke potrebe su daleko veće, američka stajača vojska čak i u doba hladnog rata je bila mm -hmm. daleko veća i e, države koje... E, Leopard 2 je u jako velik broj država, imam tu cijeli popis, mm -hmm. i to je pola Europe ukratko, plus neki drugi dijelovi svijeta. E, oni nemaju toliko velike potrebe, nitko nema potrebe kao, kao SAD. E, ja naročito što u doba kad je Abrams se nastavio proizvoditi tijekom američkih ratova u Pustinskoj uji, gdje je bio potrebi za dodatnim primjercima, rezervnim dijelovima, ta industrija je išla dalje, a Europa se točno u to doba Pustinskoj uje 1991. naglo počela downsizati. Uh -huh. Tako da, da, da su europske države bile uključene kao i SAD je u ratove diljem svijeta, proizvodnja bi se sigurno održala od i brojke bi bile veće. Međutim, mi primjećujemo da u 90 velika većina kasnijih verzija Leoparda su pregrađene ranije verzije Leoparda 2. Zato što nije bilo potrebe za većim brojem tenkova. Recimo, Bundeswehr je imao na svom vrhuncu 2125 u Leoparda 2. U deset oklopnih divizija one su bili glavni NATO obrambeni štit protiv eventualnog napara Sovjetskog saveza uz, naravno, drugi britanski korpus i SAD, snage SAD-a. To su bile snage koje bi zadržale Sovjete dok Uh, američka vojska se ne mobilizira uh -huh. i dođe u Europu, i, naravno, ostatak evropskih vojski se mobilizira. Ali danas imaju svega šestotinjak, što znači da su se riješili preko dvije trećine svog inventara kroz devedesete. I tijekom tog rješavanja inventara nije bilo ni potrebe da se proizvode nove. I to je, ja mislim, ta glavna razlika uh -huh. u brojkama između u, u proizvodnja Abramsa i Leopard 2. Uh, što se tiče samih varijanti, sad smo spomenuli mnogo ih, možeš nam reći koje su ključne razlike među njima? Evo, u, ukratko da ne duljimo previše, uh, A0 inicijalna proizvodna, A1, 2, A2 i A3 nisu imali značajnijih razlika. To je više bilo uštimavanje i uh, promjene radi pouzdanosti i funkcionalnosti, ali ništa što u borbenom smislu utječe. A2 imao dodatak uh, termalne kamere prve generacije za samozatopnika, ali to je to. Inače, uhum. su borbene vrijednosti nisu u bitnom razvekolavi. Prva veća promjena dolazi 85. sa varijantom A4 koja se i danas koristi, na primjer, u Ukrajini. To je najbrojnija varijanta Leoparda 2 i brojne države imaju još uvijek tank na tom standardu A4. On je bio mala revolucija, donio je novo balističko digitalno računalo. Bilo, postao je računalo, ovo je sad računalo koje je bilo pod najnovim naj standardima uhum. i uključivao je dodatne senzore poput vjetra, tlaka i slično. Dakle, moderni sustav kontrole paljbe, automatski sustav za gašenje požara. I naročito kupala je promijenjena, uh, ugrađen je novi kompozitni oklop u nju, tako da je ojačana i verzija A4 ima najviše proizvedenih primjeraka. Ne sad točnu brojku, ali vjerujem da je preko pola ukupno proizvedenih uh -huh. primjeraka na standardu A4. Nakon toga kreću, dolaze te 90-te, naravno razvoj tenka se nastavljao, jer sve stvari koje vi ugradite u ten, one se testi, zamisle i testiraju uh -huh. godinama ranije. 95. dolazi verzija A5. A 5 je karakteristična po onome kako danas ga prepoznajemo, dakle sa špicastim oklopom na kupovi. Uh -huh. To je onda uvedeno, a to je zapravo dodatni čelični oklop. Kupova ispod tog oklopa je jednaka. Dakle, uh -huh. i A5, 6, 7, imaju istu četvrtastu kupovu kao uh -huh. A4, ali taj oklop je dodan da se pruži dodatna zaštita s prednje strane. Uh, čini se da uh, sovjetska nastojanja da ojačaju svoj top od 125 mm, uh, tu se već govori o, o novom streljivu, uh, o tome smo pričali kad smo pričali o T-90 i njegovom razvoju, T-90A je dobio mm -hmm. ojačani top uh, i L7 ili, ili kako već i ovo ovaj je bila mjera da se odgovori na to. Uh, Dakle, kupala je znatno otežana i to za 4-5 tona ukupno. Uh -huh. Od prve do zadnje verzije na nju je samo dodavan i dodavan okop novi sustavi. Dodan je unutarnji svoj zaštite protiv Gevera od Kevlara. Uh -huh. To je jedan, jedan moderni razvoj da se Kevlarom zaštiti posada od krhotina koje mogu letjeti, dakle od Gevera koji se mogu razviti pri proboju. To se pokazalo prilično uspješno, to danas svaki tank ima. Dodana je termalna optika za zapovjednika. Dakle, od verzije A5 E, ima e, tu mogućnost lovac ubojica, hunter killer, uh -huh. gdje je zapovjednik lovac koji traži mete, a topnik je ubojica koji kad zapovjednik označi metu, topnik onda uništava metu, uh -huh. a zapovjednik nastavlja svojim odvojenim kamerama promazrati teren oko sebe. I vidjeli smo testiranja prototipove sa topom od 140 mm, koji međutim nije ušao u proizvodnju. O to je ostalo, top od 140 mm ostao u fazi prototipa. Prevelik, pretežak. Nepotreban. Uh -huh. e, I odlučilo se i da, pretežak u, u, u smislu da bi se smanjio kapacitet streljiva i da bi e, se poboljšanjem postojećeg topa 120 mm moglo je postići podjednaka poboljšanja performansi, pa odlučeno ići tim putem poboljšanja postojećeg topa. I sve države su razmatrale. Uhu. da e, i SAD i Sovjetski savez, odnosno Rusija u to doba da prijeđu na 130-140 mm, tako i Njemci, svi su odlučili ne, bolje razvit ćemo novo streljivo, eventualno ćemo i poboljšati svoj top uh -huh. i tako ćemo dobiti ta poboljšanja. Nema potrebe da sve vadimo i sve stavljamo iz početka. 2007. dakle 12 godina poslije, uh -huh. dolazi verzija A6. Ona je opet jedna velika prekretnica i ona je po broju modela drugi danas najzastupljeniji model, uh -huh. a drugi ukupno kad se gledaju novo proizvedeni tenkovi. Glavna promjena je bila promjena topa, Uh -huh. a ovaj put na top isto kalibra 120 mm, ali duljine cijevi 55 mm, e, kalibara. Dakle, originalni top e, rain metalov ima top od 44 kalibra. Uh -huh. Abrams se cijelo vrijeme ostao s tim topom i Leclerc isto, ali Njemci su na svojim tenkovima, od A6 varijante 2007, nadogradili na top sa 11 kalibara duljom cijevi. Taj cijev je dulja oko 120 cm od ove starije uh -huh. i to omogućuje no to je, to je, to je prilično zanimljivo je da se šveđani nisu odlučili za tu verziju ali možda ćemo o tome mm -hmm. kasnije uh, oni ratuju u šumskom terenu pa im je dodatna duljina cijevi stvarala problem jer zapinje za stabla svoje šumske terene a to je čisto nacionalne doktrine Hvala i, i prilagodba lokalnoj geografiji taj top kroz uh, razvoj uh, kroz dulji cijev razvija veći pritisak i zbog toga postiže dodatnu brzinu granate. I ono što sam spomenuo malo prije, to je razvoj iste nacionalne škole kako poboljšati svoj top. Njemci idu na dulje cijevi, Amerikanci idu na teže granate. Amerikanci su te teške granate, to opet nacionalna škola, a oni su u drugom svjetskom ratu, njihovi bojni brodovi su imali super teške granate. Oni Aha. nisu išli na duljinu cijevi kao Njemci, recimo na Bismarcku, nego su oni imali super teške granate na Ajovi, i opet su ovdje otežavali, imam poseban video na svom kanalu kojem objašnjam te razlike nacionalnih škola. E, Rusija je išla isto e, američkim smjerom, mm. dakle imali su top slične cijevi, ali pojačane e, komore da može podnijeti teže streljivo. Njemci su išli na dulju cijev. Da li tu osim veće brzine dobivaju i veći domet, prepostavljam? E, veći učinkoviti domet, da. Mm -hmm. Znači, domet na kojem se očekuje proboj protivničkog oklopa. I da, zbog, e, ima još jedna prednost. Zbog veća brzina granate utječe na kraći let granate. I kad gađate pokretnu metu, to je bitno. Imam čak i podatak. E, ako tank ide 30 km na sat, to je 8 uh -huh. metara u sekundi. Na kilometar i pol, onu se, e, granati treba sekundu i pol da prijeđe to. E, zato što izlječi cijevi uh -huh. oko jedna i pol metara ali gubi e, na brzini znači treba oko sekunda i pol. Za sekundu i pol meta priđe 11 metara ako možete ubrzati granatu uh -huh. granata će letjeti brže i preciznost na pokretnom metu će biti veća. I to je jedan od racija jedan e, razlog zašto Njemci idu na tu školu. Uh -huh. Amerikanci idu na školu teži granata koje lete sporije, znači njima je otežano gađanje pokretnih meta, Njemci su namjerno išli u tom smjeru, e, želimo pogoditi pokretne mete. E, 2014. dolazi verzija A7, uhum. A7 e, opet dovodi pregrađeni top, ista je cijev od 55 mm, ali to je L55A1, e, ima dvije inovacije, prva je programiranje streljiva, dakle da streljivo detonira na određenoj uhum. udaljenosti, ima ugrađena računalo koje može Pri, neposredno prije opaljenja programirati streljivo i ima veću komoru za izgaranje znači može primiti veće streljivo, ve, streljivo s većim barutnim punjenjem. Kasnije ću pričati još malo o streljivu ako bude prilike, granate su dm 53 63, mm -hmm. 73. E, ima pojačanu zaštitu od mina, inače postoji verzija A6M koja baš ojačava donji trup mm -hmm. da bi se e, bolje zaštitila posada od mina i A7 verzija donose moderni digitalni sustav upravljanjem bojištem. Dakle, e, ekrane i računala s kima se može umrežiti s drugim platformama i tako da bi se preko e, preko tih karti lakše pratio svoj položaj svojih trupa i protivničkih trupa. I 23. dolazimo do verzije A8, o ćemo vjerujem malo kasnije, detaljnije. Da, uh, htio sam trebno pitati, sad kad ćemo preći malo na neke osobine uh, tenka, koliko mi tu znamo o verziji 2.8, odmah da spomenem našim uh, gledateljima, sve ove videe i fotografije koje ćemo staviti su uglavnom ranije verzije 2.4 do 2.6, 2.7. Imamo par fotografije, vidjet ćete ih dva a 8 modela kad je bio na izložbi, ja mislim neka vojna izložba u Francuskoj, jedan u Parizu ove godine. Uh, pa moje pitanje je tu, možemo li kad govorimo o dimenzijama tenka, odmah tu govoriti o dimenzijama u kojima će biti 2.8 ili još nismo točno sigurni koje će biti pa je možda bolje da pričamo o 2.7? Imamo brošuru na stranici proizvođača. A, sasvim dovoljno. Gdje se kaže da težina od 61 do 65 tona, ovisno mm -hmm. o konfiguraciji koja se odabere zato što nove verzije imaju mogućnost. E, modularnog oklopa koji se može stavljati i skidati po potrebi, ovisno koja je vaša. Zanimljivo mi je da postoji konfiguracija oklopa koja se zove duel, koja je specifično napravljena za borbu čelom u protiv protivničkih tenkova, ali recimo kad idete u e, grad, onda želite više zaštitu iz svih smjerova, i prijetnje u urbanom okružju dolazi ja. iz različitih smjerova i više prijetnja raketa nego i mina nego protivničkih tenkova. Tako da, ta modularna stvar malo čini stvari težom, jer, ne znamo točno o kojoj konfiguraciji pričamo. Sama duljina tanka jevi nije se bitno mijenjala, ona je bila 9.5 u ranijim verzijama, a sada ide i do 11. sa novom cijevi. Inicijalna težina je bila 55 tona, ali onda povećavana kroz vrijeme do ovih maksimalnih 65-o koje govorimo danas u verziji E8. Širina je 3.75 čini mi se i visina je 2,8 metara. A otprilike usporedivo sa drugim modernim tenkovima ili? Nešto lakše od Abramsa i uh -huh. Challengera. Uh, Challenger naročito ima problema sa mobilnosti, on uz to što je teži ima i 300 konja, uh -huh. 300 konjskih snaga, slabiji motor. Uh, Abrams da ima tu prednost u akceleraciji koju mu daje turbina, ali Leopard 2 je usprko svoje težini, prilično mobilan. E, vidio sam i natpise da se taj dizelski motor pojačava kako bi se nosilo sa tom povećanom težinom. Ajmo samo ono osvrnuti na taj dizelski motor. Čuveni V12 turbo dizel, mislim da ima 1500 konjskih snaga i to sad već neko vrijeme on u toj konfiguraciji u Leopardima 2. Pa kakav je, koje su njegove ključne kar karakteristike još osim te snage možda? 48 tisuća kubika, odnosno 48 litara oh God. kapacitet. God. 4700 Nm okretnog momenta, daje maksimalnu brzinu od 70 km na sat prema naprijed i 30 prema nazad, što usporedbi bi sa 5 km na sat koji imaju svi sovjetski tankovi, uključujući T-90M. Pričali smo o to. Da, da, ali, ali da se nadopuni u vremenu je procurio korisnička uputa menu za vozača i potvrđeno je da T-90M nema automatski mijenjač za uh, vožnju u Rikverc, Ostaje mm. na jednoj brzini u Rikverc. Govorilo se da ima, to je bila mm. jedna nepoznanica, bilo je i razgovora u komentarima ispod te emisije. Potvrđeno je da T90M nema nadograđen sustav vožnje mm. u Rikverc. I njemci se ponose s time, jer dio doktrine i taktike upotrebe mm -hmm. tenkova je nikad ne ispaviti više od dvije, tigre, tri granate sa istog mjesta. Dvije mm. granate, Rikverc traži novu poziciju da i da izbjegne da te pogodi jeli, uzvratna paljba. E, to je dvostruki turbo motor sa dvostru... i sa intercoolerom. Znači, iako i ide na dizel, on je multifuel. To je, e, NATO traži sve svoje tankove da mogu ići mm -hmm. na više različitih goriva, ali dizel je najjeftinije gorivo i optimiziran je za njega. Tako da u nuždi vjerojatno može koristiti klasičan benzin, mm -hmm. ali to bi moguće imalo Moguće ne bi bilo jednako dobro kao Aha. dizel za koji je optimiziran. Što je sa drugim pogonskim jedinicama? Tu možemo, to je jedinicama koje imaju je veze sa pogonom, možemo govoriti o prijenosu, na amortizaciji, još nećemo... Da, tank ima dodatni APU, pomoćnu jedinicu za stvaranje struje, mm. koja znači ag agregat, ukratko, da, da, da. od 20 kW, koji je da glavni motor bude ugašen, da je elektronika i kupola i dalje funkcionira. To je isto danas standardna funkcija na svim tankovima, to i moderni ruski tenkovi mm -hmm. imaju i američki. Narče, je to bitno za ove turbinske tenkove Turbine troše puno goriva ja. i, u, i u eru. E, Što se tiče e, amor, amortizera, to je klasičan torzioni sustav, torzionih poluga koji je standard već neko vrijeme. E, jako je dobro izveden u Leopardu 2 i spomenuo sam ranije te stabilizatore. Sma, e, amerika, e, smatraju, Njemci ih smatraju najboljima na svijetu. Da je to jedna od njegovih prednosti pred Abramsom, iako je Abrams poznato je uh -huh. odličan u tom pogledu, Njemci smatraju da njihov sustav je još bolje. Bio je onaj poznati promotivan video gdje su stavili krigu piva uh -huh. na cijev, vozili se tenkom po šumi i kriva se nije provila. Tenk je, cijev bila toliko stabilna da je na kraju vojnik popio to. Nije se ništa provila, niti kap tijekom te vožnje kroz šumu. Vrlo njemački video mogu <laughs> Je, je, ali ono, im, uh, on, to zaista su puno, puno medijskog prostora posvetili tome da izreklamiraju svoj sustav stabilizacije kao najbolji uopće. Uh, šta je sa oklopom? Oklop je težak, dakle radi se o teškom tenku. Uh, oklop je, kao što i su i svi moderni uh, tenkovi, kompozitan i tajan. Uh, Znamo samo da, koji su njegovi elementi, dakle je klasičan čelik, Wolfram, odnosno e, tungsten, e, plastika i keramika. Ne znamo točno u kojem omjeru, znamo da je poboljšavan omjer tijekom godina. E, taj kompozitni okol, kao smo ranije pričali, je krenuo iz Engleske, iz Velike mm. Britanije. Zove se ili Burlington, ili Chester, e, ili e, ovaj, e, kako se zove, ima, ima, i, ima i treće mm. ime, da, da. kako god ga zvali, jer nema službeno ime, pa svako ga zove mm -hmm. Ne koristi se u originalnom obliku, nego svaka država je uzela svoje lekcije iz toga što su Britanci razvili i razvila svoju varijantu. Kompozitni oklop omogućuje da oklop bude puno čvršći za istu težinu, puno otporniji. Mm -hmm. I Iako ne znamo točne sastave, opet proizvođač će reći najbolje zaštićen tank na svijetu, nisam siguran na temelju njegove borbene upotrebe do sada, doći ćemo do toga Doćemo, kasnije, ali svejedno se smatra izvrsno zaštićenim tenkom. Naročito bi istaknuo tu kupolu koja je, kako sam rekao, dobila pet tona od prvih do mm. zadnjih verzija, a većina toga, ok, jedan dio toga je dodatna oprema, dodatne stanice, aktivni sustavi, koji ima pola tone samo po sebi, ali većina toga je ipak oklop. U siromašeni u Rani nema U Njemačkoj? <laughs> ne, to, to je politička odluka. Dakle, da se nije išlo u tom smjeru nema šanse nijemci to nikad ne bi, ne bi dopustili a i zanimljivo isto tako siromašeni uran ne dolazi u obzir u nijemci su eh, razvijali svoje sredljivo, i išli su putem Wolframa, eh, baš zato koji je najbolja alternativa osiromašenom uranu Mo, možda mogu elaborirati malo i na to samo eh, da eh, osiromašeni uran je strahovito čvrst tvrd gust težak ali na određenim, kad se pređe određena brzina na izlazi iz cijevi, Wolfram ima bolja e, svojstva otpornosti da se ne rasprsne pri udarcu uh -huh. u tešak oklop. I otprilike gledao sam te tablice, do 1400 metara u sekundi e, osiromašeni uran je bolji izbor za uh -huh. streljivo. Preko 1400 polagano Wolfram preuzima e, primat. S obzirom na razvoj novih njemačkih granata, topova s duljom cijevi mm -hmm. i većim, većom komorom za opaljenje, Njemci su dosegli 1700-1800 metara u sekundi. I onda je Wolfram zapravo bolji izbor za mm -hmm. njih, dok je osiromašeni uran bolji izbor za Amerikance. Imam poseban video koji objašnjava kinetičke projektive, pa tu možete kroz 10 minuta Stavit ćemo svaku u komentarima da vide. Dosta dobar video preporučio bi našim čitateljima, to jest gledateljima. Uh, Matija, Ajmo se osvrnuti zapravo na ne neke druge mjere zaštite još koje ima ovaj tank. Uh, tu, između ostalog, mislim i na ovaj famozni izraelski sustav Trophy, a koji bi se trebao gaditi na ovu 2.8 verziju koju će i Hrvatska kupiti, to koju Hrvatska želi kupiti. Šta još osim toga imamo? Uh, malo klasične detektore lasera, ali, ali to je to manje više. Uh, što se aktivne zaštite tiče, trofije uh, su jedini sustav koji je borbeno korišten i dokazan. Dakle, Rheinmetall ima svoju alternativu, ali zanimljivo je da su se Njemci odlučili za trofi. Dakle, osnovana je nova tvrtka Eurotrofi koja je u suradnji sa Rafaelom, je li? ugrađuje to na Europske tenkove. Taj sustav je uh, u upotrebi negdje od 2010. Znači razvijen je nakon izraelske invazije na Libanon 2006. gdje su izraelci imali tenkovske gubitke od strane mm. novih uh, ruskih protutenkovskih raketa. Kornet kon konkurs koje su strašno razorne. Mm. To, vidimo, to smo vidjeli i onda, to smo vidjeli u Siriji i to smo vidjeli i u Ukrajini. Mm -hmm. uh, I izraelci su shvatili da, ne, da opet ta točka između oklopa i e, napadačkih sredstava prešla na stranu napadačkih sredstava uhum. kao što to često biva i da umjesto da i dalje otežavaju svoje već vrlo teške merkave išu su drugim smjerom e, aktivne zaštite presretanja projektiva i razvili su taj sustav trofi koji je težak pola tone montira se uhum. na kupolu ima dva radara prednji i stražnji taj je pokriven e, tank sa 360 stupnjeva uhum u obliku jednog kruga uh -huh. i on e, detektira nadalazeće projektive i ispaljuje e, e, roj kuglica eksplozivom ispaljuje roj kuglica u smjeru, tako da pogodi i uništi raketu prije nego što ona dođe u kontakt sa tenkom. Skoro neka sačma ona. Točno, da, ono, da. da, da. Naravno, nedostaci toga su da ta sačma ne diskriminira između neprijateljskih i prijateljskih meta, tako da taktike bliske podrške pješadijom su značajno otežane. To je inače problem kod eksplozivno reaktivnog okopa koji koristi uh -huh. ru, Sovjetski savez i Rusija i jedan od glavnih razloga zašto Zapad nikad nije investirao u takav eksplozivan okop, nego su se zadržali na povećanju pasivne zaštite koja nema tog negativnog utjecaja na pješadiju. Sad, nema više izbora. Tenkovi ne mogu biti teži. Svima je to jasno. Uh -huh. Svi idu na olakšavanje svojih tenkova to je jedan od budućih razvoja i e, aktivni sustavi zaštite su tu da nadopune pasivnu koja će biti smanjena vjerojatno budućim tenkovima uh -huh. a aktivni će preuzeti veću ulogu. E, Trofi je sustav koji je borbeno dokazan, kažem ima alternativa. Rheinmetallov sustav sjeverna koreja e, Južna Južna uh -huh. Koreja ima svoj. Rusija je razvila kao svoj sustav Arena za T-90M nije nikad e, ugrađen uh -huh. nije nikad viđen u borbi znači ostao je samo na paradama i na najavama vjerojatno nije dovoljno dobar e, tj, takvi aktivni sustavi su štite od projektiva e, sa kumulativnim punjenjem ali uh -huh. nisu i de, trofi sigurno nije dovoljno dobar da presretne kinet, kinetičke penetratore dakle ove i ovih kinetičkih koji dolijeću sa toliko brzo, 1000,5 metara u sekundi, da ih se ne može presresti u zadnjih 20 metara. Ukratko, ako drugi tank moderni pucat na vas sa kinetičkim punjenjem s namjerom da na vas uništi, trofi neće biti taj koji će vas spasiti. Trofi tu dobro. ništa ne radi. Pomaže samo protiv raketa. A, pomaže li protiv prijetnji od zgora, to jest dronova? To smo sad vidjeli pogotovo u ratu u Ukrajini da smo u jednom trenutku dobili famozne kop cages, sjelo ona željezne konstrukcije, metalne razne iznad skoro svakog tenka. Kavez je za emocionalnu podršku, da. Da. Iako je, objasnili smo zašto taj naziv je, je. zapravo nije aktualan, jer su zapravo korisni u tim uh, situacijama. Samo to nismo znali na početku rata kad smo se rugali. Uh, sad se više nitko ne ruga. Je. Da, da. Uh, ne, on ima rupu na vrhu. Dakle, mhm. on je... Uh, on ne, i bi imao problema da presretne i američki Javelin koji također ima top down način napada, uh -huh. ide u, u nebo i onda se spušta dolje na tank, pogađa gornji oklop i ne bi mogao presresti dronove koji dolaze iz gornje hemisfere. Mogao bi presresti dronove koji dolaze relativno horizontalno, ali problem je da li je kalibriran na to. Naime, on koristi jeli, aktivne elektronske radare i koristi računava da analiziraju sve prijetnje poput e, i sve druge objekte koji se mogu pojaviti, da isfiltrira ono što nije prijetnja i da presretne samo ono što vidi kao prijetnju. Da imamo probleme da ih znaju aktivirati ptice ako je sustav mm, namješten na bude preosjetljiv, e, grane koje se naglo pomaknu i jako je teško ne, softverski isfiltrirati i pronaći pravu mjeru. Sigurno rade na tome, nemamo podataka o tome. Trenutno ono što znamo po izjavama na tim showovima gdje se predstavljaju ti sustavi, trenutno nije optimiziran za dronove, ali teoretski može biti. Da li će to zahtijevati na dogradnju hardvera ili samo softvera, nismo sigurni, ali barem u horizontalnoj sferi teoretski može braniti od dronova ta sačma, ta, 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 to je punjenje koje presreće, nema razloga ako može presresti raketu, nema razloga da ne može presresti dron, naravno na minimalnoj uh, udaljenosti, dakle govorimo o samo obivačkim Znate, pričali smo već o topu dosta, uh, mislim da smo više manje spomenuli ključne stvari, međutim, pitao bi drugu stvar. Uh, kad govorimo o oružanju, uh, kakav je sistem punjenja, imamo li tu automatski punjač kao što imamo u sovjetskim tenkovima uh, i gdje se čuvaju granate? Pitam to još s jednim razlogom jer mi se čini da je tijekom rata u Siriji, ako se ne varam, kad su Turci koristili svoje 2-4, no, da smo vidjeli neke situacije isto detonacija ispod kupole, nešto slično onome što smo kasnije vidjeli u Ukrajini. Griješim li tu ili ne? Ne, upravo si. Na, naročito u tom razdoblju i sa starijim streljivom to jest problem Leoparda 2 on ima i dalje ručno punjenje, dakle e, ima ukupno 42 granate, od toga ih je 15 u sražnjem dijelu kupalo, ne su spremne za e, punjenje uh -huh. topa i to čini je posebna osoba isto kao u Abramsu, nema automatskog punjača, e, razlog je cijena. cijena. Isto kao i kod Abramsa, to je bilo na tapetu, na tome se radilo, uh -huh. postoje neki prototipovi, kasnije je i Leclerc realizirao automatski punjač sa istim tim topom. Znači to je definitivno tehnički moguće, ali štednja to košta. I njemci su rekli ne. I na kraju nije tolika razlika ručnog i automatskog punjenja. naročito u prvoj minuti dok se osoba još ne umori. Kad se umori i onda je problem. E, ali e, problem je glavni što ta dodatna osoba zauzima dodatan prostor. Pa je potrebna veća kupova, veća kupova znači više oklopa, veća težina. Ali dok imate taj prostor nije tolika velika prednost uh, ručnog punjača. Samo da pitamo, u 2A8 verziji i dalje ostajemo na ručnom punjaču? Ostajemo na ručnom punjaču. To bi zahvjelo toliko pregradnju kupove da se još nije išlo na to, ali to nas potencijalno čeka u budućnosti. Što se tiče detonacija, uh -huh. 42 gr. na granate, 15 u sražnjem dijelu kupove električna vrata koja štite posad od eksplozije uh -huh. koja je usmjerena uvis Isto kao na Abramsu, taj sustav funkcionira. Isto kao na novom T-90M. Uh -huh. Međutim, ne ok t tem nema vrata da, kod da. njega se to e, međutim e, Leopard 2 ima i 27 granata u trupu smješteno lijevo od vozača uz stijenku tenka i to znači da bilo koji proboj trupa tenka bočno ili slično može izazvati eksploziju streljiva uh -huh. sad prvo treba ga prvo probiti ali i druga stvar Njemci su radili na tome da minimiziraju taj učinak i to su radili i kroz novi kemijski sastav barotnih punjenja i eksplozivnog punjenja u granatama. Konkretno, klasično sredljivo koje se danas koristi je DM-53, ali DM-63 je došao i ona nije nudila nikakvo poboljšanje uh -huh. u probijanju oklopa, nego dakle, imala inertno barotno punjenje da se spriječi eksplozija sredljiva. I da, na starijim ima četiri varijantama, sa starijim srednjom koje Turska koristi u Siriji smo vidjeli to uh -huh. i to je realan problem. U Ukrajini to nismo vidjeli. Uh -huh. e, čak su i požari unutar tenka prilično dobro lokalizirani. Tenkovi koji su gorili e, su relativno brzo ugašeni i nisu totalka. Uh -huh. Jer MT sustavi su gašenja požara funkcionirao i M streljivo ne eksplodira. To mislim da imamo prilično čvrste video dokaze uh -huh. na kraju krajeva i Rusi su zarobili Leopard 2, nisu razneseni, da su razneseni no. eksplozijom ne bi imali što za razvrti. Dakle, Njemci se kroz inert, kroz razvoj kemijske industrije, novih barotnih punjenja, u principu čini se uspješno riješili taj problem detonacije. Koji tip streljeva se koristi? E, klasični penetratori, dakle, da spomenuo sam DM53, 63, 73, koji donosi veće poboljšano barutno punjenje uh -huh. da, i ona može biti samo iz nove A1 verzije topa. Dakle, EU55 A1, uh -huh. e, imamo klasičnu visoko eksplozivnu i imamo e, program BIU na DM, granatu DM11 koja se može, kako sam ranije već spomenuo, programirati da detonira na određenoj udaljenosti ili dubini proboja. Uh -huh. To znači, primjerice, ako imate e, protivnika u rovu, uh -huh. izmjerite laserom koliko je rov daleko, dignete metar i namjestite granatu da, de da detonira iznad rova. Ili se može koristiti kad pucate kroz neki bunker ili zgradu mm -hmm. da ne detonira u kontaktu sa stjenkom, nego da se odgodi detonacija i možete programirati koliko ćete odgoditi detonaciju tako da eksplodira unutar strukture koju želite uništiti. I to je moguće samo od verzije 2A7, 2 to nema. Zato što 2A7 ima taj A1 top s tim računalom za programiranje, i koje može primiti te nove granate. Osim topa, što još ja što imamo od drugog oružja, možemo proći kratko i onda bi se svakako trebali osvrnuti na senzore što od toga imamo u tegu, pogotovo u najnovim variantama. Da, imamo znači, klasičnu koaksijalnu strojnicu u top i imamo uh, u prvim verzijama protuavionsku strojnicu gore. Mada? Da. Da, to je bio standard Mada. u to doba, to je ona otvorena postaja, kasnije su ih micali, čak nema puno slika s njima. Mm -hmm ali originalno se može, ako i nije montirana, može se montirati. Uh -huh. A u verziji A8 imamo daljinski upravljanu borbenu stanicu e, koja ima u američku 12, 7 mm Browning strojnicu koja se kontrolira pomoću ekrana unutar e, tenka na joystick praktički. Evo, I to je isto danas neki standard, to i naše patrije uh -huh. su nadograđene na takav slučan da. sustav i e, dakle da se posada ne izlaže, a da opet može djelovati 360 stupnjeva u svim smjerovima. E, Senzori, termovizija. Dakle, nisam specifično u verzijama, kad smo išli kroz uh -huh. verzije spominjao, ali svaka verzija je uključivala na dogradnju i senzora i e, sustava upravljanja paljbom. Uh -huh. Što se senzora tiče, sad imamo najmoderniju e, termalnu optiku treće generacije, znači raspoznavanje meta na 10 km, iskreno jer nepotrebno je. M nema domet, m u, u koliko situacija će mu biti potrebno da zbilja razpozna metu na toj udaljenosti, ali e, i zbog toga ja minimiziram razlike druge i treće generacije ter, ter, termalne optike. Je rezolucija bolja, ali na dometima na kojima je bitno nije toliko bolja uh -huh. da je ključna. Tek na tim većim dometima koji nisu borbeni dometi više. E, sustav lovac-ubojica, uh -huh. objasnio sam što to znači, i taj sustav upravljanja bojištem koji umrežava tank sa svime drugim, ja mislim da balističko računova mjeri 42 elementa u okolini, to je standard već neko vrijeme, nije to ništa posebno. Njemci se opet hvale da je njihov sustav najmoderniji, da li je bolji odabram sa sep 3 ne znam, ali u svakom slučaju ni, ne mogu za nijedan drugi sustav reći aha bitno je bolji uh -huh. u ovog koji u Leopard 2, ima barem po onome što znamo, a u verziji 8 je ponovno nadograđen i ono sa bržim procesorima i sa e, većom optimizacijom na koji je glavni problem kad imate previše senzora i koji čitati od tih senzora. I zato postoji ono što se zove senzorska fuzija koja spaja različite senzore mm -hmm. u jedan prikaz koji je onda ovako zaprati tu brzo iz njega dobiti ono što vam treba. E, a osam, nema neke e, najnovije sustave poput radara koji ima e, korejski K-2, e, koji mu omogućava da raspozna mm -hmm. mete na 20 km, nije se išlo u tom smjeru još. Matija, ajmo se prebaciti na operativno korištenje sad. I Mislim da bi tu možda najbolje bilo da izdvojimo tri sukova. Bilo je nekak, ja ne možemo reći čak, bilo je bile incidenata na Kosovu 1999. ali ne baš, uh, nije bilo neke petirane borbe. Uh, međutim, ratovi u Afganistanu, rat u Siriji i pogotovo sad rat u Ukrajini su sad već duge priče. Pa ajmo se na početku svrnuti na rat u Afganistanu. Kakva su tu bila iskustva sa Leopardom 2 i koga je koristio uopće? Koristila su ga Danska i Kanada e, i Njemačka, e, ne u velikim brojevima. Znači radilo se svega nekoliko tenkova koji opet nisu imali veliku borbenu ulogu zbog toga što protivnici nisu zahtijevali korištenje tako teškog oklopa. To je bila laka pješadija uglavnom jel, i borba protiv zasjeda. E, Leopard 2 se pokazao korektan, bez nekih nedostataka, ali nije ni bio testiran protiv e, sredstava koja, koja imaju mogućnost da ga unište. E, nije, e, Glavni problem su bile mine i improvizirana eksplozivna sredstva. Uh -huh. Tu se pokazao dobar. Koliko znam, nije nitko nastradao niti bio ranjen u tim iako su tenkovi bili oštećivani eksplozivnim sredstvima i minama, znali su gubiti gusjenice i slično, nije bilo poginulih. Znači možemo reći da je borbeno dokazano da je taj dio funkcionira ali dodao bi da je bio velik psihološki učinak. Dakle, sama činjenica da su talibani odjednom moraju ići protiv tenka za koji nemaju odgovor, uh -huh. kako kažu zapovjednici sa tova, čije se uzrokovala da odustanu od borbe i biraju neki bolji dan za borbu, jer danas protiv tog tenka ono, nema smisla uopće ulaziti da, da. u borbu protiv njega. U Siriji je situacija već bila dosta drugačija. Pričali smo malo ranije, to se uglavnom događalo krajem 2016. Ne znam da li početkom 2017. u vrijeme kad je ona notarna islamska država bila na vrhuncu. Uh, Turci su je koristili uglavnom protiv ISIS-a, mislim možda čak i isključivo, nisam tu siguran. I imamo vizualno potvrđenih osam gubitaka, dva, četiri, trinaest ih je čak bilo oštećeno, još nešto, oteto. je to. Mislim, Zašto? Na, mislim, mislim da je bilo i protiv Kurda. Zato što su Turci evoluirali borbenu doktrinu i taktiku korištenja tenkova. Ne znam zašto NATO to nije preuzeo. A njihova nova taktika se sastava od ajmo parkirati tenk na vrh brda i da vidimo šta će se iduće dogoditi. Tako da imamo niz snimki u kojima doslovce ono tenk stoji na otvorenom u borbenoj zoni i miruje. I rakete ruske proizvodnje, modernije rakete do kojih ne znamo kako je ISIS došao, E, pogađaju te tenkove i uništavaju ponekad ih ponekad i spektakularno kako si rekao uz eksploziju mm -hmm. e, streljiva e, smatra, to svi smatraju da i na preko dostupnih snimki turska taktika korištenja bila ona apsolutno katastrofalna i da nije krivnja tenka mm -hmm. nego opet krivnja načina na, to nije parkirat tenk na vrhu brda i čekati da vidite što se dogodi je Oduvijek je bila loša ideja, naročito kad protivnik Aha. ima oružja dizajnirana da unište taj sustav. Dakle, ruske rakete koje su korištene, kažem, Konkurs i Kornet, su dizajnirane da unište metu klase uh -huh. Leopard 2 i Abramsa. A Turci su imali te verzije A4 iz 85. to doba, znači već 20 godina starije, bez tog dodatnog okopa na kupovi i vjerojatno sa lošim sastavom uh -huh. ostalog okopa i da, to nije, nije dobro prošlo. Za njih ne znamo točne brojke, znamo da imamo dokaze o 8 do 10 uništenih ili oštećenih. Imamo neke snimke o zarobljenim tenkovima nakon što su se Turci povukli, ali to indicira da nisu kontrolirali bojišnicu niti koristili ispravne taktike. Možemo se mi prebaciti na rat u Ukrajini. Sad ću morat pročitati nekoliko brojke koje nisam zapamtio. Izvor je naravno sve prisutni Oryx koji prati što dostavljenu opremu zapadnu Ukrajini što uništenu je rusku i ukrajinsku. Pa znači osim 150 onih obećenih Leopard 1A5 starih varianti tenkojat kojih ja mislim njih 80 dostavljeno, zapravo je Leopard 2 bio taj koje je, možemo reći, u se i to jest Stoš Challenger, prvo probio led dostave modernih zapadnih tenkova znači, u Ukrajini. Znači, prema Oryxu, ako sam dobro izbrojao, do sada je bilo obećano 73 Leoparda 2A4, dostavljeno je njih 40, uh, obećani je 21 tank 2A6, mislim, uglavnom njemački, tri portugalska, mm -hmm. i deset onih švedskih varijanti, uh, to je ST, RV, jel 122, ja mislim da, no, da. No. Uh, To je A5. To je A5 zapravo, da. I prema Oriksu do sad je uništeno 2A4, šest je oštećeno njih pa napušteno i četiri su oštećena, znači 21 ukupno izgubljen. Što se 2.6 tiče, sedam uništenih, četiri oštećena, dva oštećena pa napuštena, znači 11 ukupno. I što se tiče tih 2.6, već je spomenuo, Vidjeli smo ih na paradi u Moskvi, znači za dan pobjede, a boga mi smo sad prije dva tjedna vidjeli jedan od njih kak je fino svano u pogonu Ural Vagon Zavoda i vjerojatno će se tu ubaciti na neki reverse engineering Rusi da vide šta mogu naučiti iz toga. Ukratko, gubici nisu mali. 50%. Stvarno <laughs> nisu, nisu mali, 50%. Uh, pa na temelju uh, iskustava uh, ukrajinskih vojnika koje smo čuli i ruskih vojnika koje su se suočili sa uh, Leopardom, na temelju snimke koje smo vidjeli, što možemo zaključiti i tih gubitaka, kako se on pokazuje u ovom ratu? Uh, nijedan tank nije dobro prošao u Ukrajini. <kuh> Nema i kada gledate brojke uništenih i ruskih i zapadnih tenkova, one su velike. Ovo nije bojišnica za tenkove. Moderni sustavi su toliko dobri da tenk ima relativno manje šanse za preživljavanje nego onda kad je dizajniran. E, da, 50% gubitaka i mi zapravo ne znamo konačne brojke, zato što svi ti tenkovi koji su na fotografijama Oryxa i drugih portala koji prate gubitke poput Warspottinga i e, Armor Trackera koji je ruski, koji stvarno dokazuju da su te brojke točne znači imamo više različitih metodologija i fotografija mm -hmm. i svega te brojke su okvirno točne tu nema uopće diskusije da li je bio tih gubitaka ili nije izgubljeni su imamo snimke video snimaka dosta zbojišta e, tenk ukrajinci vole e, komotan je dobro je zaštićen preživljavaju pogodke. vidimo tenkove kojima čak izbije požar koji je relativno brzo ugašen i svi članovi ovaj posada izađu živi iz njega. Znači to je vana predna zapadnih tenkova. Mm. Ne samo da ih je teže uništiti nego ih je teže, nego i posada puno bolje preživljava. Vole ga zbog njegovih tehničkih karakteristika, ali e, dva, su, dva su glavna problema. Prvi je održavanje. Dakle, Čak i relativno malen kvar, znači da on potencijalno ne može biti riješen unutar Ukrajine. I da tank mora biti izvučen iz prve linije i vraćen u okolne da. države, prvenstveno Poljsku, na neki veći servis. I to znači da od tih preostalih tenkova, ako kažemo da ih je četrdesetak potencijalno uništeno, iako kažem ne znamo za te oštećene da li su izvučeni i na koju stranu su izvučeni i ne znamo da li su popravljeni ili su otpisani. E, I ti koji su uništeni potencijalno možda tu ima korisnih stvari. E, problem je, da, taj servis, a drugi problem je e, način korištenja. Mi nikad nismo vidjeli da se oni koriste na način na koji bi ga Zapad koristio. Da su posade taktički srenirane na isti način. E, pri tome mislim, na primjer, na korištenju parovima. To je standardan dio doktrine. Jedan napreduje, jedan je u overwatch poziciji, mm -hmm. čuva i tako, leapfrogaju, idu jedan ispred drugog. Na svim snimkama, Leopard 2 je sam skoro svim. Nema niti borbenih voziva pješaštva, nema niti drugih tenkova da se međusobno uh, podupiru. I to naprosto nije način na koji, na, na koji se on optimalno koristi. Kad ga se koristi kao T-72, bit će malo bolji od T-72. Uh, I treći problem koji vidimo zašto nisu u prvoj liniji, zašto su povučeni nakon gubitaka, da recimo zadnjih par mjeseci nije baš bilo puno snimaka s njima, je nedostatak eksplozivnog streljiva. Dakle, u ovom ratu imamo vrlo malo borbi tank na tank, svega nekoliko snimki se pojavilo, uglavnom se uništavaju minama, raketama, dronovima i to je bojišnica koja je teška za bilo koji tank, a sredljivo koje vam treba eksplozivno sredljivo jer uglavnom djelujete protiv mekih meta, A tipično Leopard 2 je došao u Ukrajinu sa puno protuokopnih granata koji onda stoje mm -hmm. bez veze, a nedostaje eksplozivnih granata. Jel to dolazimo do onog priče o nedostatku Baruta pa onda proizvodnjom opće eksplozivnih granata ili... E, dolazimo do pitanja toga što je u skladištima a u skladištima su prezrežito protokom zato što NATO predviđa korištenje te, svojih teških tenkova protiv sovjetskih teških tenkova. I e, za druge upotrebe ima druge sustave, prvenstveno zračnu podršku. I onda kad su se našli u ovoj situaciji u Ukrajini gdje nema zračne podrške i gdje tenkovi moraju obaviti taj posao uništavanja e, svih mekih ciljeva mhm. i bunkera i sl. Odjednom je taj e, i broj ten, granata u tenku po doktrini i broj granata koje su isporučene mm. u Ukrajini je premalen. I onda naravno dok pokrenete industriju da zadovolji potražnju, to, to traje. Pa ćemo se sada konačno svrnut vjerojatno na pitanje koje pa ja bih rekao najviše zanima gledatelje u Hrvatskoj, a to je ova najava kupnje 50 tenkova Leopard 2A8 za Hrvatsku. Znači ono što znamo je da je ministar obrane Ivan Anošić potpisao pismo namjere o okupni tenkova sa njemačkim ministrom obrane Borisom Pistoriusom. Ne znamo cijenu. Možemo zaključiti iz onoga što su druge zemlje naručile. Prije svega sama Njemačka koja je prvo naručila 18 komada, pa kasnije još 105. Tih 105 Njemačka će platiti 2,93 milijuna eura. Ne znam točno šta je sve uključeno, to pretpostavljam da je puni paket i streljivi ostalo. to bi značilo da je to po komadu oko 28 milijuna eura po tenku. Češka je naručila 77 komada, oni će ih ukupno platiti ja mislim 2, evo ga, točno 2,29 milijardi eura, što bi značilo gotovo 30 milijuna eura po komadu i mislim da Litva isto kao i Hrvatska otprilike naručuje 50 ili 54 komada. pa za početak, s obzirom da se o toj cijeni i najviše priča, Ajmo se onda malo osvrnuti na nju. Jel ona previsoka? I sad to ne pitam na onaj banalan način, jao, koliko ste mogli napraviti mm. vrtića, bolnice, svega. Nažalost smo u svijetu gdje trebamo imati tenkove da bismo imali vrtiće i bolnice i ostalo. Daj Bože da to tako ne bude vrlo skoro, međutim, tako je kako je. Jel postala neka druga opcija koja bi možda bila jednako dobra ili jeftinija? I je li tu možda postala i opcija, ne znam, napraviti, nadograditi naše ove stare tenkove M84? Mislim da je opcija na naših starih tenkova je najmanje bila uh, potencijalni put kojim bi trebalo ići. Nema nijedne nacije unutar NATO-a koja to radi. Znači, ok naši tenkovi su bili prilično dobri za standard 80-ih kad su dizajnirani i proizvedeni tamo krajem 80-ih. Uh, ali ta platforma je zastarjela danas. Uh -huh ona se ne može nadograditi oklopom koji bi bio adekvatan, na njoj nema puno ni prostora za nadogradnju aktivnim sustavima zaštite. Eksplozivni reaktivni oklop, put kojim se išli Rusi i Ukrajinci, mi nismo išli s njim, nisu opremljeni, bio je prototipova, uh -huh. jel'i? Degman i to, ali s time se stalo i na kraju ti tenkovi su stari 40 godina. Tako da, Trebao je nabaviti nešto novo. I onda moramo razmišljati u okviru toga što je trenutno dostupno, na, da li mi možemo sami, ne možemo, to je prekompleksan projekt, i što je dostupno na tržištu. Prostite, samo ću se tu pitati, Đuro Đaković je nekad kao proizvodio tenkove ali to nikad oni to nisu zapravo sami radili, jel da sve kompletno, to je dolazilo sa drugih dijelova, to, isto bi više Sustav kooperanata, kako smo da, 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 da. i ranije pričali. Đuro Đaković je izvanredna firma, ali oni su tako nije ni proizvao tank. Već jako dugo. Uh -huh. Tako da je, pom, je, evo, ne znam točno nagađam. Ali pitanje je koliko imaju i opreme, i ljudstva koje zna uh, koje bi znao uh -huh. uh, ući i završiti takav projekt, odnosno kolika ulaganja bi bila potrebna. I, uh, svaka čast, ako imaju još taj kapacitet, ali stvari su se promijenile u 30 godina. A, i To je problem uh, svih obrambenih industrija nakon 90. kad je pala potražnja nakon uh -huh hladnog rata. Amerikanci su to rješavali u udruživanju svojih tvrtki u ogromne koncerne. Danas nemate nego 3-4 velika proizvođača u SAD, u nekad je bila puno veća konkurencija. A Hrvatska je mala država i neki gubitak kapaciteta je bio neizbježan. Što je onda dostupno, A Dostupni su američki Abrams, dostupan je Uh, Leclerc i Challenger nisu, oni nisu u serijskoj proizvodnji, uh -huh. ne, ne, ne bi je ponovno pokrenuli za naših 40-50 komada i uh, dostupan je korejski K2, to je put koji je mi je išao Poljska, dostupan je Njemački Leopard 2. Oprosti, Challenger nije u onoj Challenger 3 varijanti dostupan i dalje? Koji oni će su... biti nadograđivani, ne, pardon. oni on, uh -huh. nisu već 20 godina nije novi tim uh -huh. i ili, ili dulje čak. Oprosti. Sad e, da da, dakle, realno imamo Korejice, Amerikance i Njemce od tog nekog milija od kojih bi mi mogli kupiti. Da sad ne govorim da Iran i Indija imaju svoje varijante, vjerojatno ne bi išli na to. E, Abrams je, nakon što smo nabavili bradley meni je čak bilo izvjesno da ćemo ići zbog nekakve kompatibilnosti tim putem, ali mislim da je ovo dobar balans i mislim da je od trenutno dostupnih opcija Leopard dva najbolja opcija. Da, Poljaci su išli, ja mislim, putem licenciranja korejskog tenka i korejskih haubica. Iz razloga što je to omogućavalo da brže dođu do tih vozila. Taj kapacitet o kojem smo pričali je problem. Te nove narudžbe traju strašno dugo. Na nove tenkove se čeka po 5-6 godina. Ja i ne znam u kojem roku će oni biti nama isporučeni, da, da. ali je evidentno da ulaženjem u zajedničku nabavu ta cijena je manja nego što bi bila da pojedinačno naručujemo, uh -huh. tako da je super što smo se udružili s Njemačkom i od dostupnih tenkova. Leopard 2 je vjerojatno bolji izbor za Hrvatsku od Abramsa. Sad bi ući u neke usporebe njih dva. Ukratko ću reći, Abrams je složeniji za održavanje, vjerojatno malo bolje oklopljen, a mislim da je Leopard 2 ima veću paljbenu moć. Ali e, pitanje isto, recimo danas ima na tržištu jeftinih kineskih automobila. Super, hoće li servis za kineski automobil biti dostupan za tri godine? Hoće li za korejski tank biti dostupan za tri godine? A za njemački automobil ili tank će biti i bit će puteva na dogradnji, zato što su toliko rašireni mm. po dvadesetak europskih država, da će postojati tvornice, postojat će rezervni dijelovi, postojat će podrška proizvođača, taj Leopard klub o kojem sam ranije pričao, i e, dio smo tog ekonomskog sustava, možemo se uključiti možda i kao kooperanti, u proizvodnju nečega. Trenutno ne, to nije predviđeno, mm -hmm. ali postoji ta mogućnost. Zašto ne? Doking je isto tako neki dan sklopio ugovor sa Rheinmetallom. Dakle, e, stvaramo jedan zajednički evropski sustav i to je sustav u kojem mi već jesmo, htjeli ili ne, mm -hmm. ekonomski, kulturološki, na sve druge načine. Mislim da je kupnja Leoparda 2 najbolja opcija za Hrvatsku. Zato što balansiramo između Amerike i Europe prilično uspješno. Imamo mm -hmm. američke breduje, borbena vozila pješaštva, imamo evropske tenkove koji su vrlo, vrlo konkurentni. Po meni, dva su glavna pitanja tu. Cijena mi čak nije problematična. Ona je takva kakva je. Prosti, usporedbi sa K2 ili Abramsom, pretpostavljam da je isto... Abrams na je danas pražike. tu negdje, K2 je vjerojatno jeftiniji. Ja. A dolazi sa svojim problemom, a to je da se proizvodi na drugom kraju svijeta. Uh, još jedno pitanje samo. Cijelo vrijeme govorimo o Leopardu, ali uh, šta je sa onim Ryan metalovim projektom Panther KF51? E, e, e ajmo. Na... Uh, E, dva su glavna problema. E, cijena nije jedan od njih. Cijena je takva kakva mora biti. Da. Nemoj zaboraviti da to nije milijardu eura odjednom, nego da znači će to ići u ne, godišnjim ne, ne. obrocima, u ratama. E, isto kao i Rafali koji nismo platili odjednom i svi drugi sustavi. E, prvi je problem e, postojanje tih novih e, prototipova. Leopard 2 je vrhunac tehnologije stare generacije koja je sad na zalazu a imamo gro prototipova i o tome nam je napraviti poseban video na svom kanalu, uh -huh. ali ukratko ću reći. Mi će u svim novim prototipovima, bez iznimke, tu su automatski punjači, micanje posade unutar trupa, dakle uh -huh. bez posadna kupova, e, i mogućnost lansiranja dronova i mogućnost obrane od dronova. A, a, A8 nije nema te, nema te najnovije tehnologije koje su, kažemo, prototipove. Uh -huh. Jedan od najpoznatijih prototipova je taj Rheinmetallov KF-51 Panther koji, prva, koji kupuju Italijani i Mađari. Mađari sigurno Italijani izgleda da rade neki kombo zajedno s Rheinmetallom, planiraju zajedno proizvoditi, ako se ne varam. Da, da a i tvornica Rheinmetalla se gradi u Mađarska je zanimljivo, Mađarski ne koristi taj novi top od 130 mm, Rheinmetall je sad pred kraju testiranja, nego će koristiti standardni 120 mm. E, ti tenkovi su prototipovi, oni nisu proizvodnji. Leopard 2.8 je u proizvodnji. Da ti meni sad daš milijardu dolara i kažeš kupi mi tank, ja ću reći samo imam ova tri i Leopard 2 je najbolji. I mi smo mm -hmm. išli tim smjerom. Od onoga što je dostupno na tržištu uzeli smo ono što se nudi. Da smo mi ulazili, e, prvo, Panter je nedokazan u borbi, drugo, njegov sustav podrške ipak slabiji od Leoparda, uh -huh. treće, to je još uvijek u fazi prototipa, pa ne znamo, postoje rizici, to je upravljanje rizikom. Uh -huh. e, mi smo išli na opciju koja je najmanje rizična u pogledu da ćemo dobiti ono što tražimo. Mi ne znamo još za Pantera, e, da li će njegova cijena biti još veća ako ne bude dovoljna uh -huh. narudžbi, ne znamo u kojem roku će ući upotrebu, uh -huh. znači da li će to biti za godinu, dvije, tri ili u pet jer ako se nešto zakomplicira u tom prototipu i odobravanju a 8 je sigurna opcija uh -huh. on je u proizvodnji, on je tu, njega ćemo dobiti. Dakle upravljanje rizikom je, nas je usmjerio na osam druga stvar je zaštita od dronova tu će definitivno trebati nadogradnje u budućnosti. Koliko će to još milijuna eura dodati, ne znam, ali trofi trenutno nije optimiziran za to. Postoje novi sustav u tim prototipovima. Od lasera do airburst rundi, dakle program je bilnim granatama od 30 mm koje eksplodiraju u zraku i tako ruše dronove, do elektronskih sustava zaštite. A8 to nema. A to je na svim novim prototipima glavna stvar o kojoj se priča. Hoće li to biti problem na u smislu ne sad cijene, nego izvest kao ono mehanički postaviti to gore na Jedan dio neće, jedan dio hoće. Znači e, promijeniti stanicu u koja ima radarsku kontrolu i mm. automatsko rušenje dronova pomoću de, te programe bilne detonacije. To je samo zamjena jedne borbene stanice za drugu, vjerojatno. Uz nadogradnje elektronike, tronike. To je izvedivo. To se može izvesti ali ugradnja dodatnih sustava tipa na kupovu dodatnih tih elektronskih ometača i lancera svojih dronova, kupova je već ogromna. Uh -huh. e, s razlogom se ide u smjeru bez posadnih kupova jer nemate prostora za sve te nove sustave. Odnosno imate, a već trenutno su kupove duge koliko pola tijela tenka, kolika bi još da. trebala biti još dva metra dulja u svaku stranu da ugradite sve te nove sustave u nju. E, za neke sustave će biti problem. E, ja se ne bojim da će za Leopard 2.8 biti put, postaviti put na dogradnje, Znači da mm -hmm. ima ih dovoljno u svijetu, ima dovoljno zainteresiranih drugih država, da ćemo se opet moći nakačiti zajedno s nekim i imati neku zajedničku kupovinu. Ali moram, nažalost, reći, put nije gotov. Leopard 2.8 je najbolji izbor kad danas želimo kupiti tank, ali će zahtijevati na dogradnju da bude konkurentan čak i na bojišnicama današnjice, a kamoli tek budućnosti. Kako će se on uklopiti sad u uh, HV? Ne znamo kad će doći. Recimo znamo da će ovi Češki doći do 2030. Naši možda malo brže ako kupujemo s Njemcima, nisam siguran. I je li tih 50, tih 50, treba li njih još? 50 je dovoljno za jedan kompletan bataljon. 42 tenka uh -huh. plus e, plus desetak za trening i za rezervu. S te strane to je u redu, ali ako ćemo ići u budućnosti na dodatni razvoj tih, e, tih kapaciteta, s obzirom da imamo dovoljan broj Patrija i breduja uh -huh. da formiramo je, cijelokupnu brigadu, ja mislim da će se ta brojka potencijalno i povećati u budućnosti. Na nekih, e, koliko trenutno imamo M84, a to je uh -huh. oko 70 komada, dovoljno da dva potpuna bataljona se opreme s njime. Ali to je pretpostavka, to, je to uh -huh. ne znam. Za sad imamo dovoljno za naše potrebe za trenutnom veličinu vojske. Ako vojska bude rasla, ako sigurnosna situacija uvjetuje da vojska mora rasti, izvjesno je da ćemo ići i na dodatni 40. Uh, zadnje pitanje oko te nabave. Reku si zapravo da je to najbolja opcija sad bila. Je li da li je možda bilo mudrije pričekati još malo pa vidjeti što će se razviti ili je to zapravo bio prevelik rizik s obzirom na nove tehnologije, ove što si spominjao? Ok, mislim, puno je to faktora. Prvo, M84 no. nije konkurentan. Oni će morati biti jako nadograđeni da budu uh -huh. konkurentni u Ukrajini. Na njima se tehnološki preko 30 godina nije ništa napravilo. Svi uh -huh. ti ipak otišao malo, malo dalje. Izvrstan no. tank za svoje vrijeme, na da današnjoj bojišnici ne bi dugo potrajao. E upravljanje uh, rizikom. Ako mi te i još, ako možemo sa trenutno M84 dobiti neki novac nazad za njih, uh -huh. kroz te njemačke programe, mi smo već tako financirali neke stvari, uh, to je dobra opcija za nas koja smanjuje cijenu uh -huh. nabave. Tako da kažem, postoje, postoje uh, potreba za daljnjom nadogradnjom, ovo nije kraj priče, ali uh, i još jedna stvar, Zašto se čeka do danas? Ovo je potez koji po pa meni trebalo povući prije tri godine. I vjerojatno je bilo moguće prije dvije, tri godine. Ja ne znam točne razloge političke. To Pro, točno, to je najvjerojatniji razlog da je no. proračun bio ograničen i da sad nakon inflacije i gospodarskog rasta koji imamo u zadnjih nekoliko godina je Hrvatska u puno boljoj situaciji sa proračunom da realizira ovu kupnju. No. E, a opet ne želite ostati bez tenkova. No. Tako da čekati prototipove da uđu u proizvodnju je rizičnije nego naručiti uh -huh. ono što je trenutno. I ovo će nam omogućiti da imamo kontinuitet oružanih snaga. E, već se događalo ranije da su Njemci dali posuđivati tenkove dok novi ne budu proizvedeni. Naprimjer, to se dogodilo ili čak leasing tenkova. Uh -huh. To je recimo sad nizozemskom rade. Tako da imamo dela da dobijemo na privrem i Švedskoj. Dok nisu njihovi sredstvagini 1, 2, dva proizvedeni, Bundeswehr im je na leasing dao stoji nešto tenkova. Tako dakle, da postoji mogućnost da održimo svoje oklopne snage u treningu i da ne budemo niti u jednom trenutku bez njih dok čekamo isporuku tih novih tenkova koliko god ona trajava. Naravno, trenutno nema viška Leoparda, da ima bilo bi u Ukrajini. Ali ja sam uvjeren da ima načina da se to realizira i da niti jedan trenutak nećemo biti bez tenkova. I kažem, išli smo na najsigurniju opciju što je vjerojatno i najpametnija opcija. Zadnje pitanje. Kad bi morali usporediti Leopard 2, uzimo a7 varijantu kao ona koje smo vidjeli koliko toliko u praksi, koje postoji ili 2.8 kao u buduću, sa usporedivim svjetskim tankovima. Abramsom, uh, onaj SEP V3 varijanti, uh, novim Challengerom, možemo čak uzeti Challenger 3, možda na dogradnju, Leclerom, K2, gdje on tu stoji? Iako je Leopard 2 jako mobilan, Abrams još ima prednost u akceleraciji, i ja bi nas vjerojatno imao prednost težeg okopa. Pa li bi nam moć teške procijeniti? Ja bi dao blagu prednost Leopardu zbog te brzine mm. projektiva, sa razliku od teže, sporije američke granate. I ne mogu reći da ima prednost, osim u tom logističkom smislu održavanja dizel motora, mm. što je lakše nego turbinu. E, tu su negdje. Tu su negdje, a za nas je vjerojatno bolji Leopard 2. E, što se tiče sovjetskih tenkova, odnosno ruskih Sovjetski. tenkova, mislim da je u prednosti. Rekao sam, to nije ključna prednost kad smo pričali o T90M. t 90, uh -huh. t -90 je toliko napredovao da od tog sustava Lovac Ubojica do stabilizacije, do izbacivanja sredljiva iz trupa, jako su napredovali. Uh -huh. I druga, treća generacija optike nije ključna. Dovoljno je dobro, to sam već objasnio. Ali ipak dao bi prednost Mo bi Mobilnije i ogromna je prednost u taktičkom smislu ta vožnja unazad. I to je velika boljka ruskih tenkova biva i ostala. O K2, o korejskom, ne znamo dovoljno. Znamo da ima taj uvodi radar, znamo da ima e, lanser raketa i to u teoriji sve zvuči sjajno. Nismo ga š... da se korejci u loš tank, da se razumijemo. No. Ali moramo ipak znati da e, tankovi čiji se rezervni dijelo proizvode nama u susjedstvu, to je ogromna prednost kad imate evropski uh -huh. borbeni sustav. I kad smo... E, mi ćemo uvijek biti u dobrim odnosima s Njemačkom. Moramo. Je, mi smo u Europskoj uniji, mi je ovisimo jedni od drugima i mi smo se osigurali da e, imamo podršku za naše te borbene sustave dugi niz godina u budućnosti i potencijalno da sudjelujemo u razvoju novih budućih, u razvoju i u proizvodnji. Dobro je da smo dio tog kluba, taj klub daje nama, mi ćemo dati njemu i dugoročno e, smo u prednosti. E, naravno, bit će ta tvornica e, korijskih tenkova u Poljskoj, još ne znamo točno. Uh -huh. Da li je započela građa, nisam, nisam siguran. Si u kojoj fazi, znam da je dogovoreno i objavljeno, uh -huh. ali ne znam u kojoj fazi. Uh, Leopard 2, ako i trenutno zaostaju ti nekim elementima koje sam spomenuo, će biti nadograđen na njih. Biće dostupne nadogradnje, bit će konkurentan. Kažem, jedino Mislim da je bilo pametnije ići na Leopard 2 nego čekati te buduće prototipe. To mi je zapravo glavno pitanje. Od onoga što je trenutno na tržištu, Leopard 2 je odlučan i najbolji izbor za Hrvatsku. Matija, puno hvala. Hvala pa, lijepa. Bilo je dosta istrpno. Dragi gledatelji, bila je ovo još jedna epizoda podcasta Prva linija. Lajkajte ako vam se svidjelo i nemojte se zaboraviti proplatiti na YouTube kanal Jutrnjeg lista na kojem osim Prve linije možete gledati i neke druge emisije koje rade naši novinari hvala i gledajte nas opet.